Djelić užasa kada cionistička raketa padne samo par metara od vašeg doma. Ovaj snimak mobilnim telefonom napravio je kamerman Al Jazeere. Glas koji se čuje u pozadini je njegove žene. Svaki dan i svaku noć, od kada je počeo ovaj rat, ovo je ono što muškarci, žene i djeca gledaju i osjećaju cijelo vrijeme. A Izrael upozorava da je ovo tek početak. Posjetili smo Raida i Wafa El Ramli, koji su sa svoje troje djece živjeli odmah pored kompleksa ministarstva svrgnute vlade. Više od 12 cionističkih raketa pogodilo je kompleks u roku samo nekoliko minuta u jedan poslije ponoći u utorak. U to vrijeme oni su spavali u susjedovoj kući. Pogledajte šta su uradili od naše kuće. Ovdje se ne radi o Hamasovim ciljevima kao što cionisti kažu. Ovo je rat protiv nas, ljudi Gaze. Zvuk kada se eksplozija desila. O, taj zvuk. Pitala sam 17-godišnju Maram kako se osjećala kada je čula udare. U početku nije mogla čak ni odgovoriti. Cijeli života patimo. Sada nemamo ni dom, nemamo ništa i to je to. I dok smo razgovarali, susjedi su užurbano ušli i javili kako je izdato naređenje za evakuaciju cijelog područja. Možete čuti zvuk cionističkih aviona iznad nas i morati ćemo se evakuirati jer su zgrade ministarstva sa naše lijeve strane, ne tako daleko. Zbog toga svi kupe svoje stvari i pokušavaju izaći odavde. Ali problem je gdje otići. Rekli su mi da idem kod punice. Odmah susjedna vrata, udaljenije barem nekoliko metara. Svako mjesto u Gazi predstavlja cilj i kada sam čuo da je napad bio blizu domova majke i braće moje supruge, bio sam strašno uplašen, ali u mom domu, udaljenom otprilike 1 kilometar odavde, treslo se kao zemljotres. Prošlu godinu i pol stanovnici Gaze žive pod cionističkom opsadom koja im je uskratila pravo na častan i dostojanstven život. A sada Palestinci kažu da je teror koji proživljava svaki od njih najnovija cionistička metoda kažnjavanja. Shireen Tadros, Al Jazeera, Gaza.